Pozdrav ljudi, zauvijek nas je napustio legendarni trener svih trenera Miroslav Ćiro Blažević. Osim po njegovim trenerskim uspjesima, pamtit ćemo ga i po njegovoj nevjerovatnoj harizmi kojom je plijenio gdje god se pojavio i zbog koje je bio omiljen u svakom društvu, kao i po njegovim legendarnim izjavama. Pripremili smo In Memoriam, zahvaljujući prijatelju ovog projekta, sva autostakla preporučuju da kupujete iz prve ruke i na jednom mjestu. 061 145 055, njihov je kontakt. U 88. godini života, nakon duge i teške borbe sa karcinomom, preminuo je legendarni nogometni trener i bivši selektor Bosne i Hercegovine Miroslav Ćiro Blažević. Bolest mu je prvi put dijagnosticirana 2011. godine, dva put je uspio pobijediti. Sutra je trebao proslaviti svoj 88. rođendan. Blažević je službeno rođen 10. februara 1935. godine u Travniku, no Ćiro je nekoliko puta objasnio kako se njegov otac Mato malo više zadržao u kafani pa ga je kod matičara upisao dan kasnije. Karcinom je pobjedio čak dva puta. Prvi put mu je rak prostate dijagnosticiran 2011. godine, ali Blažević se izborio i tad pobjedio opaku bolest. Međutim, 2019. godine ova teška bolest još jednom se vratila. Nažalost, ovog puta Ćiro nije uspio izaći kao pobjednik. Na jednom od posljednjih javnih pojavljivanja Ćiro je došao u Zagreb kako bi primio nagradu Vladimir Beara za doprinos razvoju sportske kulture i društvene tolerancije. Tad je govorio da predosjeća svoj kraj. Okupili ste se u velikom broju i ukazali ste mi veliku čast, ali ovo je moje posljednje obraćanje javnosti na jednom javnom skupu. Gotovo je, nema više. Adio Ćiro. Brojim zadnje dane, svjestan sam toga. Rekao je tada Ćiro, a nakon što je dobio nagradu nije imao više snage za nikakve razgovore s medijima, razgovore koje je inače uvijek rado vodio i koje nikad nije odbijao. Hvala vam, da ću vas dalje pozdraviti. Svojim trenerskim umijećem, ali prije svega ličnom harizmom, osvajao je navijače i ljude gdje god je radio. Ćiro Blažević je bio rado viđeno lice kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, čiju reprezentaciju je vodio godinu dana i za to vrijeme je u potpunosti preporodio. Trener svih trenera je u dugogodišnjoj trenerskoj karijeri vodio 19 klubova u Švicarskoj, Hrvatskoj, Grčkoj, Sloveniji, Bosni i Hercegovini, Kini i Iranu, a trenirao je i 5 reprezentacija. Međutim, dva velika rezultata obilježila su mu karijeru. Dinamov naslov prvaka bivše države 1982. godine te bronza hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu 1998. godine u Francuskoj. On se 25. januara prošeta ulicama Zagreba u pratnji svog sina Miroslava. Trener svih trenera se već godinu i pol borio sa rakom prostate, u posljednje vrijeme se jedva kretao. Prilikom te šetnje sa sinom svako malo je morao odmarati. Tad su mu ljudi prilazili, on je i tako bolestan, ljubazno ih pozdravljao. U ovoj svojoj najvažnijoj borbi protiv bolesti novinarima je ispričao da nije imao podršku kćerki. Borim se i dalje, situacija mi je jako teška, ali treba vjerovati. Već godinu i tri mjeseca imam rak, a od tada moje kćeri nisu pitale kako se tata. Izjavio je u oktobru omiljeni trener regiona za story.hr. Iako prognoze nisu bile najbolje, ovaj legendarni fudbalski trener, a nekada i selektor Bosne i Hercegovine, se do zadnjeg daha nije predao.
Nakon što je nedavno snimljen u šetnji Zagrebom u pratnji svog sina, Miroslav Ćiro Blažević progovorio je o svom zdravstvenom stanju i borbi s karcinomom prostate. Tako sam bolestan, tako mi je teško. Ova bolest me je cijelog zaokupirala. Mučim se, patim se, imam velike bolove. Tako je to. Rekao je Ćiro kroz suze za story. Noge me ne drže više od silne vode, idem na infuziju. Situacija je teška, da budem iskren, vrlo, vrlo teška. Rak mi je otišao na sve kosti i na najgore i najopasnije mjesto, jetru. I uništava sve polako i sigurno, dodao je tada. A za vas je prije 2 dana ovako prokomentarisao svoje stanje. Teško je, borim se, ali ima neko jači. Borit ću se koliko mogu. Hvala vam svima što se interesujete. Hvala sine. Rekao je tiho, teškim glasom legendarni Ćiro, koji je za medije nedavno priznao da ima osjećaj da neće dočekati 9. februar i svoj 88. rođendan. Nažalost, svih nas kojima je bio omiljena javna ličnost, dobro je predosjetio. Preminuo je dan prije, 8. februara 2023. godine. Njegovo posljednje pojavljivanje na javnom događaju bilo je prije 2 mjeseca u decembru na dočeku reprezentacije Hrvatske na trgu Bana Jelačića u Zagrebu. I tada je dočekan uz ovacije, srdačno, kao i svih godina, kao i u svim gradovima gdje se pojavljivao ovaj legendarni trener. Iza Ćire je ostalo 3 djece, 2 kćerke i sin, kao i supruga Zdenka koju je volio preko 60 godina. Kada su ga pitali 2021. kako su proslavili 60. godišnicu braka i koji je recept za tako dug zajednički život, rekao je: proslavili smo lijepo, teško, emotivno i čestitao sam sam sebi da sam s jednom ženom bio punih 60 godina. Tolerancija i razumijevanje su tajna dugovječnog braka, znate oprostiti jer svi mi griješimo. Ako nema tolerancije i oprosta, onda ćeš vrlo brzo kompromitirati ljubav, a ljubav je najveća stvar na svijetu. Zdenka i Ćiro su puno toga prošli zajedno, a jedan od najtežih trenutaka bio je kad je ona doživjela saobraćajnu nesreću i zamalo izgorjela u automobilu. Tada su joj doktori davali samo 3% šanse da preživi. Ćiro je otkrio jedne prilike i da je supruga puno napravila za njih kad su se u mladosti odselili u Švicarsku, gdje su morali pristati na svakakve poslove kako bi preživjeli. Dok je Ćiro radio u ateljeu za dekoraciju, Zdenka je prodavala salatu. Svojevremeno je objavio Story HR.